Pozdrav, dragi šestaši! U današnjoj video lekciji izradit ćemo animaciju Odletjeli baloni u skreču. Pa pogledajmo kako ćemo animaciju danas izraditi zajedno tijekom ove lekcije. Naša animacija se pokreće klikom na zelenu zastavicu. Stvaraju se nakon svake sekunde novi baloni na nekom drugačijem vodoravnom položaju, kao što možete vidjeti, i lete sve dok ne postanu tako mali i nestaju. Sada kada smo vidjeli kako će na kraju izgledati animacija odletjelog balona, prvo je potrebno analizirati problem. Naš problem animacija odletjelog balona možemo rastaviti na četiri dijela i tako ćemo ih i rješavati jedan po jedan. Prvi problem je kretanja balona u visinu. Drugi problem je smanjenje veličine balona dok leti u visinu. Treći problem je kloniranje balona i četvrti zadnji problem je nestanak balona kada postane dovoljno malen. A prije nego krenemo s rješavanjem naših problema, prisjetimo se onoga što smo naučili u prethodnoj lekciji. Kako je prostor pozornice podijeljen kao na ovoj slici i ima izgled koordinatnog sustava. Ako želimo da se naš lik kreće ulijevo, koristimo naredbu koja će promijeniti koordinatu x. Broj koraka mora biti s predznakom minus. A za kretanje lika udesno također će se mijenjati x, ali upisujemo broj koraka i nije potreban nikakav predznak. A vjerujem kako znate da se za kretanje lika gore ili dolje mijenja koordinata y. I predznak minus ide uz broj koraka ako želimo da se naš lik kreće prema dolje. Dok se ista naredba koristi za kretanje lika prema gore, ali nije potrebno dodavati nikakav predznak. Pogledajte sada položaj ovog balona. Ako pratimo narančastu crtu, dolazimo do toga da je naš balon trenutno ima koordinatnu x 100. A njegova y koordinatu ćemo dobiti prateći plavu crtu, te ćemo sada uočiti kako je njegova koordinata y minus 100. Ako se naš balon nalazi ovdje, koje su mu sada koordinate x i y? Što mislite? Vjerujem kako ste uočili da je x koordinata i dalje 100, a y koordinata se promijenila i sada je 0. Kada sada promotrite balon, vjerujem da znate kako je koordinata x i dalje ista i da je jednaka 100, a da je koordinata y se promijenila, ali je i ona sada jednaka 100. Vjerujem kako ste uočili da prilikom kretanja balona prema gore, koordinata x cijelo vrijeme ostaje ista, a mijenja se samo koordinata y, pa nam u tom slučaju treba naredba promijeni y za određeni broj koraka. A kako se balon kreće prema gore, uz broj koraka ne treba predznak minus. A kako bi naš balon išao gore polako, smanjit ćemo i broj koraka. I naravno, naredbu moramo smjestiti u blok naredbe i ponavljaj. Problem leta balona u vis smo uspješno riješili, a sada nam slijedi problem smanjivanje balona. A to je kako da se balon smanji pri letu u vis. A razmislimo koju naredbu upotrijebiti za smanjenje veličine balona. Naredbu promijeni veličinu za 1 ili
promijeni veličinu za minus 1. Naredba promijeni veličinu za 1 bi povećavala balon, a onda je logično da naredba promijeni veličinu za minus 1 smanjuje veličinu balona i to je ona naredba koja u našem slučaju je odgovarajuća. A sada razmislimo koliko puta se balon treba smanjiti. Jednom, dva put ili što vi mislite? Vjerujem kako znate da se balon treba smanjivati stalno dok leti uvis, kako bi dojam animacije leta balona uvis bio bolji. Zato je potrebno i naredbu promijeni veličinu staviti u blok ponavljaj. Za rješavanje prvog i drugog problema koristili smo petlju u kojoj se naredbe promijeni y i promijeni veličinu ponavljaju. Ovdje nam ipak još nešto nedostaje, a to je odakle će naš balon započeti let i koja će veličina biti na početku tog balona. Za rješenje tog problema na početku ćemo postaviti balon na određeni položaj s naredbama idi na x i y položaj. Kao što ste na početku vidjeli, naši baloni se pojavljuju na različitim mjestima, pa je zbog toga potrebno odabrati opciju da balon svaki put odabere drugačiji vodoravni položaj, tako da njegov x bude slučajno odabrani broj između minus 200 i 200. A njegovu veličinu ćemo postaviti na 100%. Ovdje treba naglasiti kako je i redoslijed naredbi važan, jer drugačiji redoslijed naredbi može stvoriti i drugačiji rezultat. Primjerice, ako idi na x i y položaj i postavi veličinu, stavili smo na kraj ove skripte, to je za blok, iza bloka ponavljaj, ona se nikada ne bi izvršili jer im prethode naredbe beskonačnog ponavljanja. A sada idemo pogledati u skreću rješenja našeg prvog i drugog problema. Na početku ćemo naravno ukloniti macu, te ćemo odabrati da nam lik bude balon. Pozadinu možemo odabrati nebo, a onda ćemo normalno na početku odabrati da naša program se krene izvršavati kada je kliknuta zelena zastavica. Pa ako se sjećate, rekli smo da bi nam balon letio, iz upravljanja ćemo dovesti blok ponavljaj. A u bloku ponavljaj, da bi balon letio uvis, potrebno mu je mijenjati y, a taj nam je naredba u kretanju. Promijeni y i rekli smo da se mijenja za 2. Pa idemo isprobati kako će letiti naš balon. Kad kliknemo zelenu zastavicu, balon leti. Naredba za promjenu veličine nalazi se u bloku izgled, pa kao što vidite imamo naredbu promijeni veličinu, a mi smo rekli da bi se naš balon smanjivao pomalo, da mu se stalno ponavlja promjena veličine za minus 1. Pa opet ćemo na klikom na zelenu zastavicu provjeriti je li to u redu. Kao što vidite, znači on leti i stalno se smanjuje. Kao što ovdje možete primijetiti, znači naš balon se smanjuje i leti i to će ponavljati sve dok potpuno se toliko ne smanji da ga mi ne možemo vidjeti. Zato je potrebno da naš balon svaki put započne let sa određenog nekakve
pozicije svakim pokretanjem programa, te da se vrati u normalnu veličinu. A to ćemo, kao što smo rekli, postaviti u kretanju odabirom položaja gdje ide idina x y. Smo rekli da ćemo naš x postaviti na slučajan broj od minus 200 do 200. A y ćemo postaviti na minus 100. Također, da bi nam se balon vratio u početnu veličinu svaki put kad pokrenemo ponovno program, postavit ćemo veličinu balona na početku 100%. Naravno, ove dvije naredbe moraju ići na početak, pa tek onda da počne letiti balon i mijenjati veličinu. Kada bi zamijenili ove dvije naredbe i blok ponavljaj, onda se ove dvije naredbe nikada ne bi izvršile. Pa idemo sada isprobati kako radi naš program. Znači, ako zaustavimo i ponovno pokrenemo, svaki put radi dobro. Naš treći problem je kloniranje balona. Pa se logično postavlja pitanje što je to kloniranje. Kloniranje označava stvaranje identične kopije nečega. A koju naredbu upotrijebiti za kloniranje balona? Vjerujem kako znate da je to naredba kloniraj. A sada se logično postavlja i još jedno pitanje. Koliko puta će se balon klonirati? U našem slučaju neka se balon klonira dok ne zaustavimo program, što znači da naredbu kloniraj trebamo staviti u blok ponavljaj. A kako bi se novi baloni stvarali sa nekim vremenskim razmakom, možemo nakon stvaranja svakog novog klona i sačekati jednu sekundu. A ako želimo da nam je svaki balon drugačije boje, možemo u blok ponavljaj još staviti i naredbu za promjenu boje. Još nam je ostalo dodati naredbu da se ovaj dio programa izvršava nakon klika na zastavicu i da se na početku sakrije. Kao što ste vidjeli na početku, naši baloni trebaju u nekom trenutku i nestati. U kojem to trenutku? Je li trenutak određen vremenom ili uvjetom? U našem slučaju balon treba nestati kada se postigne uvjet da je veličina balona jednaka 15. Znači, treba će nam naredba odlučivanja ako, a uvjet je da balon nestane ako mu je veličina jednaka 15. A naredba koja će izbrisati sve klonirane balone je izbriši klona. Znači, ako je veličina balona jednaka 15, svaki balon će se izbrisati. Za problem nestajanja balona ostaje nam još jedno pitanje. Koliko puta treba provjeravati veličinu balona? Jednom ili cijelo vrijeme dok traje animacija? Naravno da je potrebno uvjet cijelo vrijeme provjeravati, pa zato blok naredbi ako treba staviti u blok ponavljaj. Kako program pamti stanje iz prethodnog pokretanja, moramo mu na početku, ali izvan naredbe ponavljaj, i staviti naredbu prikaži. Time postižemo da se svakim novim pokretanjem animacije skriveni balon ponovno pokaže. A sada ćemo namjestiti da nam se balon klonira. Znači, opet ćemo odabrati da krene nakon klika zastavom, pa smo onda rekli ponovno da nam treba naredba ponavljaj,
te nam također treba da klonira samoga sebe. Sa naredbom kloniraj ja. Također smo rekli da nakon svakog stvaranja novog balona da sačeka jednu sekundu. Te ako želimo da nam svaki novi balon ima drugu boju, u izgledu ćemo odabrati promijeni boju. I kao što smo još rekli, da ćemo na početku staviti da se naš klon sakrije. Pa ako sada pokrenemo izvršavanje ovog programa, vidjet ćemo da se zapravo ništa ne događa. Što znači da nešto moramo promijeniti. Naravno, ovdje je potrebno umjesto kada je kliknuta zelena zastavica na ovaj dio programa, znači ovo ćemo izbrisati, odabrati naredbu koja se nalazi u upravljanju, kada kreće kao klon zapravo svaki novi balon da ide na početnu poziciju, slučajno odabrani minus xy, postavi veličinu i da ponavlja ovaj dio naredbe. Ako sada pokrenemo, ponovno se ništa ne događa. Pa ćemo zaustaviti program, pa uočimo što nam fali. Znači ovdje smo lika sakrili balon, međutim nismo postavili da se on i pojavi. Pa u izgledu moramo odabrati da se naš balon, nakon što se postavi na određenu poziciju, i prikaže. Pa idemo sada isprobati ovaj dio programa. I kao što sada vidite, naši baloni se pojavljuju i lete. Međutim, još nismo riješili problem kada će oni nestati, znači kada mu se smanji veličina. Pa smo rekli da nam u upravljanju treba blok ako. Te smo rekli da ako je njegova veličina jednaka 15, da on zapravo sakrije klona. Veličina mu se nalazi u izgledu. Znači, ako je njegova veličina jednaka 15, onda možemo mu u upravljanju odabrati naredbu da izbriše klona. I da se to naravno ponavlja zajedno sa promjenom veličine. Pa idemo sada isprobati naš program. Kao što vidite, oni u određenom trenutku nestaju kada im veličina postane 15. Programu možemo malo i zakomplicirati tako da se baloni brže stvaraju. Pa ovdje gdje je čekaj, možemo također odabrati slučajan broj sekundi, pa da nam recimo slučajan broj sekundi bude između 1 i 2 sekunde, što znači da se u tom slučaju će se neće u pravilnom redoslijedu stvarati, nego stvarat će se nasumično nakon određenog vremenskog razmaka, a možemo još to ubrzati ako ovdje stavimo 0.1, pa da se recimo stvara između desetinke sekunde i 1 sekunde. Pa pogledajmo kako će sada to izgledati. I time smo zapravo napravili našu animaciju. Datoteka spremi. Na računalo možemo program spremiti, a preko naredbe dijeli možemo je i podijeliti. Naravno, da bi program podijelili, moramo se prvo prijaviti u Scratch.
Uspješno smo izradili animaciju Odletjeli balon. Animaciju možemo jednostavno razraditi u igru. I to igru u kojoj u zadanom vremenu od 20 sekundi strelicom miša treba puknuti što više balona. Pomoć mala za to je da je potrebno dodati varijable. Varijabla je mjesto u memoriji koja pamti neku vrijednost. U našem slučaju će biti potrebne varijable vrijeme i broj puknutih balona. Podsjećam, iako se vrijednosti varijable mijenjaju, vrlo je bitno znati da u jednom trenutku varijabla može imati samo jednu vrijednost. A sada označite je li vam se svidjela izrada animacije sa balonima. Ako želite pogledati rješenje igrice pucanje balona, možete to učiniti putem ove poveznice. Podsjećam kako u Scratchu možete i ostaviti komentar je li vam se zadatak bio koristan, jasan i zanimljiv. S nestrpljenjem očekujem vaše komentare i sada vas lijepo pozdravljam.